uvijek, bez obzira što se događalo u klubu, vjerni, međutim, jako, jako mali posjet. Izvori kažu da je sinoć samo 200 karata bilo prodano, ali ovdje su ogromni problemi i nevjerojatno na koji način će primiti gol Olimpija. Pobjegao je naprijed Cabral Barbosa, izašao sam, izbjegavši zaleđe pred vratara, vidovši...